Uh, Saša, recimo mi, zašto NLP? Zašto si krenuo u tom smjeru? Kad je počela ta priča? Ok, ajde da prvo uh, ukratko objasnimo što je NLP. Uh, NLP je način na koji mi istražujemo glavu druge osobe. Znači, skupljamo njene obrazce, verbalne i neverbalne, i onda, u biti na temelju tih obrazaca, mi prilagođavamo našu priču da bi ta osoba imala prema nama odgovor da. Što je da NLP je manipulacija? Apsolutno da, kao i svaka komunikacija. NLP je manipulacija, ali za razliku od svakodnevne komunikacije, NLP je strukturirana manipulacija koju već koriste i djeca od 2 tri godine u cilju da ostvare ono koje žele, pa zašto ne bi ni stariji. Je li to znači da si ti manipulator? To znači da sam ja manipulator na isti način kao i bilo ko drugi, samo što sam ja svjesno što radim. Uh -huh. Ukoliko vam se svidio ovaj sadržaj, pretplatite se na moj YouTube kanal kako bi dobivali informacije o svim budućim epizodama koje ću objavljivati.